Ovog svima evo nakon nekog vremena promišljanja razmišljanja konzultiranja i osluškivanja što bi se reklo okoline i sredine odlučio sam se na ovaj dan ovakav potez gdje snimam video u kojem vam želim prezentirati našu molbu poniznu molbu da nam na neki način kako god vam je u prilici pomognete radi se o tome da smo se trenutno našli u nekakvoj a ja ne bih rekao financijskoj stisci, ali u nekakvim izazovima da podmerimo određene obaveze koje, koje nužno moramo podmiriti, koje su dovele do toga da moramo prvo, to jest morali smo prvo prodati traktor, sad prodajemo jedan nasad i a, ljudi su rekli, pa daj, zašto prodaješ nešto što ste godinama u lagari stvarali, a, sigurno postoji nekakva druga alternativa, možda se može nešto smisliti, evo, kroz nekakve razgovore, konzultacije sa nekolicinom ljudi koji su me kontaktirali. A odlučili smo, to ja sam odlučio, isprobati jedan, m, možda za hrvatske prilike, nepopularan model traženja pomoći, iako sam vidio da je bilo nekakvih uspješnih kampanja u prošlosti, a to je takozvani crowdfunding, a, kaže jedna šala. Kod mene je plan B, kaže isti kao plan A, samo gluplji. <laughs> a, tako je, nažalost, i kod nas situacija gdje smo da bi naravno uspjeli isfinancirati sve ovo što možete vidjeti na ovim videima od mehanizacije, zemljišta, sadnica i svačeg nečeg što je bilo uključeno u razvoj poslovanja. A, naravno, uz nekakve poticaje koje smo primali, morali da bi ostvarili nekakve druge uvjete, da ne doljim previše, morali podići nekakve kredite koje u ovom trenutku imamo, ja ne bih rekao problem, nazvao bi to izazov isfinancirati. Uh, glavni razlog tome uh, u nekoliko prethodnih objava sam već spomenio da razmišljam o toj varijanti uh, ja ne bih rekao nije neuspješno poslo, to je da je tom problem, problem nije nastao neuspješnim poslovanjem već jednom totalno uh, nekonvencionalnom, ja bih rekao nije nepromišljenom nego jednom vrlo spontanom odlukom da pravim spontano bi značilo nepromišljeno ali nije da nisam znao što će se dogoditi uh, od 11. mjeseca i 22. sam se odlučio posvetiti veliku većinu svog vremena razvoju jedne poljoprivredne zadruge. Ako ste pratili, mogli ste imati priliku vidjeti da smo osnovali zadrugu proizvođača ljeske. Tome sam dao gotovo godinu dana svoje potpune pažnje, kompletne energije, što je naravno rezultiralo manjkom značajnim manjkom prihoda, jer sam na toj poziciji volontirao. Nakon toga je uslijedilo nešto, mislim, nisam to htio spominjati, dijeliti da bi se na neki način, kako bi rekao, više svidio svima vama, ali evo, i to je bilo naravno uzrok zašto smo još malo više, to jest ja sam još malo više pao. Čerka je imala nekakvu prometnu nesreću, koja nas je onako poprilično uzdrmala, hvala Bogu, evo, nekih od 11. mjeseca prošle godine do sad se uspješno oporavila bez nekakvih posljedica, ali bilo je to jedno, jedno stresno, vrlo stresno razdoblje za nas, na što se nadogradila Uh, nadogradilo opet nešto u konačnici lijepo ali u nekim trenucima izazovno to je bilo finale ivanine trudnoće gdje smo očekivali šesto šestog potomka u našoj obitelji uh, tako da nekakav niz sretno nesretnih pa opet sretnih okolnosti je doveo do toga da evo, ja jednostavno uh, nisam radio za novce znači svoje vrijeme uh, nisam uvjetovao time da mora biti plaćeno što je naravno svakome bilo jasno uh, da će to rezultirati ovim što sad proživljavamo i iskreno nemam problema s time da jedan dio imovine koju smo evo sticali uh, prodamo da bi stabilizirali bazu temelje kako god to nazvat međutim dobar dio kažem vas koji pratite mislim dobar dio jedan dio vas uh, je izražio žaljenje jednom takvom odlukom i evo uh, na neki način ste me potakli da razmišljam u nekom drugom smjeru to je smjer nekakvog financiranja koje ne ovisi o bankama. <laughs> I drugo, ne bih htio to nazvati nekakvim donacijama. Ono što sam predvidio kao nekakav logičan razvoj ove situacije zvan crowdfunding je svojevrsno avansno plaćanje naših proizvoda. Za razliku od ostalih crowdfunding kampanja koje sam evo imao prilike malo preškica zadnjih dana, dobar dio ljudi financira nešto što je ajmo reći u nekakvoj idejnoj fazi, znači još uvijek nije razvijeno i kao tako, ajmo reći, je relativno rizično i zato i mi je problem dobiti nekakve alternativne oblike financiranja. Naša situacija je, kao i sve opet, kao i svaka situacija, zapravo ne bi isticao našu da je nešto posebnije od bilo koje druge, specifična u tome da smo mi naše ideje realizirali, u kako kaže ovim modernim new age riječnikom manifestirali. U ovu realnost ostvarili sve ono što smo zamislili. Jedini, ne jedini evo sad, trenutni izazov je to cijelo poslovanje na neki način stabilizirati financijski. Sadili smo brojne godine, ja kažem ukupno 10 godina od kad smo došli, svake godine zaredom smo sadili određeni komad zemlje kako smo skupili novaca da nešto kupimo, okrupnimo, povećamo. Uh, tako da nam prinosi, znači sav lješnjak koji uh, ga smo do sada imali i smo uspješno na, pod navodnicima na brzinu prodali, međutim nemamo ga dovoljno, uh, nema nikakvih projekcija, ja kažem, ništa nismo očekivali, ali činjenica je da za sada uh, nismo uspjeli, ja kažem, nije zaradit, nego od više sile zvane kolokvijalno bog dobit, zaslužit više lješnjaka, pa onda naravno i više prodat. Tako da ovaj nekakav model financiranja bi izgledao na način da od vas eh, molimo eh, ponizno ako vam je stalo do toga evo da nas podržite ne sad da ćemo mi propast ako vi to ne odlučite nego evo jednostavno ako želite nam pomoći da i dalje budemo tojest da budemo uspješniji nego da vas nema da na neki način eh, odaberete jedan od ajmo to reći haha paketa podrške eh, Link ću staviti naravno u ovu objavu gdje ću vas uputiti na našu web stranicu na kojoj ćete imati prilike vidjeti nekakve razine podrške koje su vam interesantne u kojima na neki način se vidite da bi nam na taj uh, model, da bi vam taj model uh, pomoći, haha, pomoći, haha, podrške odgovarao. Uh, nekakvi jednostavni, jednostavni. Manji, manji iznosi u vidu nekakvih HAHA proizvoda koji su a ovim nekim, ja bih rekao, lijepim, lijepim, zgodnim pakiranjima, pa sve do nekakvih pod navodnicima pretplata za više godina. Mislim, vidjet ćete da talje ne bi vas htio sad smoriti, ali uglavnom, ono što na neki način nudimo vama kao onima koji nas želite podržati ili poduprijeti su naši proizvodi, međutim trenutno nemamo te količine da ih možemo isporučiti odmah. Tako da cijela ideja vezana za ovaj crowdfunding je da biste svojim prilogom, pod navodnicima prilogom, zapravo nekakvom naručbom, nama proizvode platili u naprijed i omogućili nam da prebrodimo ovo nekakvo krizno razdoblje. Osim naših proizvoda, lješnjaka, prerađenih, zapakiranih naravno. A, u opciju sam uključio varijantu nekakvog, a mislim ne nekakvog, haha consultinga. Kažem, u svem, u cijeloj ovoj priči najviše iskustva zapravo sam stekao, budući da kažem smo deset godina podizali nasade, to je nešto što, u što bi se usudio reći da sam uložio najviše vremena i stekao najviše iskustva. Pa evo na neki način svima onima koji možda planiraju jednu takvu investiciju, podizanje nasada ljeske, postoji opcija evo da, da nam neki način pomognu sada, a da ih da mi, to jest ja konkretno, odvojim svoje vrijeme i pomognem im kako da oni zasnuju svoj nasad ljeske od pripreme terena pa nadalje. A, sljedeća opcija je za tvrtke evo, koje koriste često nekakve, nekakva OPG, op, nekakve OPG proizvode za ajme reći, poklon pakete svojim partnerima a, za Božić da naruče oni a, nešto od nas, ajmo reći unaprijed, malo ranije nego što bi to bilo inače. Te varijanta gdje na ovom našem uh, Facebook, Facebook, kanalu, Facebook profilu, kako god, uh, na, na neki način, nego je po dogovoru sa onima koji bi bili spremni nas na taj način podržati, da, na neki, da, ih, svoj vrst, da ih promoviram, ajde da to nazovem kako to treba nazvati. Znači nekakvim videom koji bi snimili za njih, slikama, sponzoriranjem svakog našeg videa, da se znači ipak uz ovu našu priču javlja i a, nekakav njihov proizvod, njihov obiti njihova tvrtka, kako god. Uglavnom, evo, to je nešto ono što bi rekao je naša realizirana realnost. Znači, nije nešto da od vas tražimo da nam donirate novac bezrezervno, beskamatno ili kako god, nego evo, da uložite u naše proizvode ako smatrate da ova naša priča vrijedi vaše podrške e, najvažnije od svega mi je evo kažem nije samo ključan tu ni novac e, bilo bi mi jako drago ako bi se mogli uključiti u promociju ove naše kampanje e, nekakvim dijeljenjem videa na facebooku ili ne znam nekim drugim društvenim mrežama više ne znam koliko toga ima i gdje, <laughs> e, gdje se treba pojaviti nažalost ispod sam iz tih mladenačkih tokova... E, znači podjela preporuka što u virtualnom digitalnom svijetu eventualno u ovom analognom realnom stvarnom kako god ga želimo nazvati evo da nam pomognete da nađemo a, dovoljno ljudi koji bi nam evo omogućili da prebrodimo cijelu ovu cijelu situaciju sigurno da ću dobiti nekakvih i pozitivnih komentara na ovu akciju naravno i negativnih pa ću se potruditi o sljedećih dana snimiti što više videa kako bi eto, na svaki mogući način vam što bolje približio što se događa, zašto se događa, kakav je nekakav napredak ove akcije, ima li ona smisla ili nema. I evo, na kraju bih vas volio izvijestiti o tome što smo svi zajedno postigli. Gledao sam da obično te kampanje imaju nekakav jasan cilj u iznosu nekakvih sredstava koje planiraju prikupiti. Zašto? Zato što imaju te nekakve poslovne planove koji traže sredstva da se oni realiziraju. Mi to nemamo u nikakvom egzaktnom broju, znači svaki vaš, svaka vaša narođba, evo, podrška će dobro doći, a ja ću vas ukupno izvijestiti o, o rezultatu i o izvještavaću. Što kaže, iz minute u minutu što se događa, imamo li nekakvu podršku ili obrnuto, ako ovo sve skupa nema smisla, naravno da ću tu priču onda prekinuti a kako, kako bi rekao nije da nemam nekakva nemam velika očekivanja i velike nade nego evo baš sam prije pola sata završio jedan razgovor s kolegom koji kaže gledaj buraz on kaže karma ako ti je karma ne može omašit kaže ako ti nije karma ne može se ni dogoditi tako da i ja želim da znate da ne, nisam se odlučio za ovaj potez zato što smo u poziciji nekakve brutalne neimaštine nego evo potaknut sam sa više strana da ipak ne napuštamo poziciju koju, koju imamo koja je u svakom pogledu a, vrlo dobra a, na njoj smo jako zahvalni ali evo ako možemo iskoristiti vas u vašu pomoć da ju još više osnažimo vidit ćemo hoće li se to dogoditi ja kažem sve svoje nade polažem, to je stavljam u Bože ruke, pa i naravno evo u vaše. Pa ćemo vidjeti što će se dogoditi. Evo možda malo... A, ne mogu da sam pripremio nekakav tekst, nego evo nešto onako iz srca, iz glave. Pa ćemo vidjeti rezultate. A, neka haha kampanja, crowdfunding započne. Hvala još jednom svima koji nas pratite, podržavate i evo, molim vas da nastavite i dalje. U kojem god obliku možete i kako god vam je zgodno što biste rekli. Evo do sljedeće prilike, čujemo se, vidimo se. Bok!